kada ste na nekim drugim razinama i bavite se operativnim poslom, vi zapravo niste niti svjesni kolika je odgovornost i kakav je posao na razini ministra. Možete reći da biste mijenjali ovo ili ono, ili da biste učinili nešto drugo. Kada dobijete evo tu aktivnu ulogu, tu priliku, onda vidite koje su to sve zapreke s kojima se suočavate. Mogu reći da osobno, ponavljam, zadovoljna sam sa svemu što smo uspjeli postići. Sa suradnjom sa kolegama u Ministarstvu regionalnog razvoja Fonda EU, također i sa kolegama u Vladi Republike Hrvatske. I to je ono pozitivno što bih htjela da ostane svakako iza mene i ona poruka koju želim da ostavim. Gospodin Andrej Plenković kao premijer, predsjednik HDZ-a, je odlučio da će rekonstruirati vladu i sastaviti neki drugi svoj tim.